Dobar dan svima, hvala na dolasku. Uvodno bi rekao nekoliko riječi o postignutom dogovoru za buduću vladu. Dakle, od početka sam bio mišljenja da treba Domovinski pokret preuzeti odgovornost na osnovi ostvarenih rezultata na izborima. Podržavao sam pregovore sa HDZ-om i pozdravljam što je postignut dogovor. Sad imamo formu zadovoljenu kako će izgledati većina. Podsjetit ću da smo inzistirali da to bude većina bez Pupovca, on više neće krojiti politiku u Hrvatskoj, ali idemo dalje jer tek sada ulazimo u novu fazu gdje će se sadržaj definirati. Dakle, ponavljam, imamo formu, međutim sadržaj je na kraju ono što će odrediti smjer Hrvatske u budućem razdoblju. U tom smislu tražit ću nekoliko stavki da uđu u koalicijski sporazum kao preduvjet za moju podršku za buduću vladu. Gospodin Plenković će dobiti potrebne potpise da ide u sljedeću fazu, međutim još moramo definirati neke konkretne stvari. Dakle, prvo, ideološka kolonizacija Hrvatske će prestati. Dakle, ono što vidimo već duže vrijeme neće se više nastaviti. To znači da svaki sadržaj koji upućuje na rodnu ideologiju i druge pokušaje da se indoktrinira djeca u školstvu će nestati. Dakle, to je jedna stvar koju birači očekuju i u skladu sa našom demografskom politikom zadnje što nam treba je da se djecu zbunjuje u javnom školstvu. Dakle, jasno i glasno ova politika do sada će se promijeniti i nećemo više slijepo provoditi ono što se nameće izvana. Drugo, dakle, imamo situaciju sa dolaskom velikog broja stranih radnika i činjenica jest da lakše se dobiva radna dozvola za radnika iz Azije nego što naši ljudi iz Južne Amerike dobiju svoje domovnice i druge dokumente. Dakle, to je neprihvatljivo da ljudi hrvatskog porijekla čekaju mjesecima, neki godinama da dobiju papire. Dakle, to će se promijeniti, ubrzati i tražit ćemo otvaranje novih konzularnih ureda, pogotovo u zemljama Južne Amerike, kao dio naše demografske politike. I to mora ući eksplicitno u ovaj koalicijski sporazum. Nadalje, što se tiče pouke iz nedavne COVID pandemije, inzistirat ćemo da se raščisti to do kraja. Dakle, mnogi građani još ne znaju istinu, još nemamo jasne odgovore kako je uzaludno potrošeno toliko novaca i odgovore na druge štetne posljedice koje su nastale za vrijeme te velike globalne nevolje. Inzistirat ćemo do kraja u okviru naših mogućnosti da javno saznaje istinu o tome. To se očekuje od nas i nećemo odustati od toga. Nadalje, što se tiče kulturne politike u Hrvatskoj, tražit ću da se u Zagrebu osnuje novi muzej koji će biti posvećen žrtvama komunističkog terora. Podsjetit ću, Hrvatska nije provela lustraciju, nažalost, za razliku od drugih zemalja u Srednjoj Europi i tu moramo napraviti minimum minimuma da bi mladi naraštaje saznali istinu o tom razdoblju. Dakle, u Zagrebu treba ući u koalicijski sporazum, u okviru kulturne politike će se naći sredstva i adekvatan prostor za novi muzej, ponavljam, za žrtve komunizma. Dakle, ima puno toga što će se morati sad ispregovarati u sljedećim danima, međutim, ponavljam, za mene od početka je sadržaj puno bitniji od forme, nisam tu radi neke dužnosti ni nove uloge, dakle dobili smo odgovor na tko će činiti većinu, a sad slijedi odgovore na što će ta buduća zajednička vlada provoditi i htio sam evo danas iskoristiti priliku da istaknem neke stvari. Evo, otvoren sam za vaša pitanja.